Dobar dan i dobrodošli u još jedan Planetary. Za početak današnjeg planeta idemo vidjeti što nam se to događalo u županiji u proteklih tjedan dana, a onda nam dolaze i zanimljivi gosti najaviti sam vrhunac finalni vikendovog riječkog karnevala. Ostanite uz nas. Vrijeme za županijske teme. Uz brojne uzvanike s državne i lokalne razine svečano je otvoren novi bolnički kompleks KBC-a Rijeka na Sušaku, poznati kao bolnica za ženu i dijete. Novo izgrađeni kompleks čijim uslugama gravitira 600.000 građana, i to ne samo naše županije, nego i Istarske i Ličko-senjske županije, ali i brojni turisti, dovršen je u roku. Za nešto više od 4 godine i vrijedan je 158 milijuna eura. Najveća je to investicija u hrvatskom zdravstvu, a na samom otvorenju bila je i naša Adrijana Košta, koja nam donosi sljedeći prilog. Stigao je i taj dan. 2. veljače 2024. godine ostaće upamćen po svečanom otvorenju novoizgrađenog bolničkog kompleksa na Sušaku. Smatram da ovo što smo dobili će zadovoljiti i zadovoljava sve kriterije da radimo vrhunsku medicinu, jer ćemo nastaviti u tom trendu raditi dalje kao i do sada. Viša medicinska sestra Irena Barbarić radi u operacijskoj sali klinike za dječju kirurgiju. Nakon 30 godina rada na Kantridi veseli u novi prostor. Mi se svi veselimo i nadamo da će biti odlično. Lijepo nam je naš prostor gdje smo i emocionalno i profesionalno vezani, ali ovo je nešto novo, moderno, veće. Apsolutno se veselimo, evo. Svemu ovom i dočekamo tu promjenu i preseljenje. Pacijenti i njihovi roditelji će ovdje imati apsolutno više prostora, intime, pa sve će biti jednostavno bolje, drugačije i naprednije i za njih i za nas. Kompleks se sastoji od dvije građevine. Velika bolnička zgrada ima 6 nadzemnih katova i 2 podzemne parkirne etaže, te ukupno 40.000 četvornih metara namijenjenih medicinskim sadržajima. Velika razlika će biti jer je ovaj prostor izgrađen moderno u smislu koliko zahtjeva struka trenutno po modernim standardima, dok je stari prostor zastario po infrastrukturi i nije pratio više suvremene trendove u struci. 4,5 godine od polaganja vremenske kapsule na gradilište nove bolnice na Sušaku, danas je tako otvorena nova bolnica za ženu i dijete, poznata još i kao druga faza novog objedinjenog kliničkog bolničkog centra Rijeka. Moram priznat da smo svi zajedno oduševljeni i arhitektonskim rješenjima i suvremenom opremom. Razgovarajući sa liječnicima, sa medicinskim sestrama, vidim da su oni itekako zadovoljni i željno iščekuju preseljenje ovdje na ovu novu lokaciju na Sušaku, i vlada ulaže jako puno u zdravstvo. Mislim da je ovo projekt s kojim ćemo zaista dugoročno biti ponosni, a najbolju zdravstvenu skrb i uslugu dobit će i majke i naši najmanji. Danas doista svjedočimo povijesnom ostvarenju. Rekli bi da je riječki Space Shuttle, svemirski brod, tu stvoren, i to je doista najveća pojedinačna investicija u Republici Hrvatskoj do sada. To je na neki način dokaz jasne vizije ove vlade i kontinuiranog provođenja mjera unapređenja zdravstvene zaštite. Preseljenjem u novi objekt na Sušaku, u koji je država uložila 158 milijuna eura, KBC Rijeka djelovaće na 2 umjesto na 3 lokacije kao do sada. Ovo je povijesni iskorak u smislu infrastrukture, veličine i značaja za Rijeku i za širi kraj. Zaista, ako pogledamo malo u prošlost, i na razini Hrvatske, a posebno na razini našega grada i naše regije, nismo gotovo od 30. godina prošlog stoljeća imali ovakvu investiciju, nismo imali bolničku zgradu, bolničku infrastrukturu ovakvih gabarita, tako da možemo biti ponosni
ponosni. Izražavam zadovoljstvo završetkom ove velike investicije druge faze kliničkog bolničkog centra ovdje u Rijeci, koju su Riječanke i Riječani dugo očekivali, i vesele me najave o realizaciji treće faze. Moram reći da smo kao grad uložili značajna sredstva u infrastrukturu, urbanističko planiranje i sve ono što je prethodilo izgradnji. I zaista zahvaljujem se na jednoj korektnoj suradnji Vladi Republike Hrvatske i na ovoj investiciji vrijednoj 158 milijuna eura. Ako je pravedno da netko bude prvi, to su onda djeca, majke i žene. Tako da prvi bolnički novi centar od naše nove bolnice na Sušaku je upravo za njih. Naravno, slijedi druga zgrada ovdje preko puta, koja je tri puta skuplja od ove, ali bez moderne tehnologije, novih uvjeta, kvalitetnog prostora i naravno kvalitetnog kadra, nema kvalitetne medicinske zaštite. Cjelokupna pedijatrijska skrb i klinika za ginekologiju i porodništvo s radom u novoj zgradi krenut će za nekoliko tjedana. Primorsko-goranska županija i goranske općine i gradovi razmatraju formiranje zajedničkog fonda kao poticajnu mjeru liječnicima za život i rad u Gorskom kotaru. Jedan je to od zaključaka prve ovogodišnje sjednice koordinacije goranskih čelnika održanih u Fužinama, a kojoj je prisustvovao i župan Zlatko Komadina. Ondje je bio i naš Denis Pov koji nam donosi detalje. Problematika Gorskog kotara sa stručnim kadrovima na više razina bila je jedna od tema sjednice koordinacije jedinica lokalne samouprave koja se održala u Fužinama. Gledamo zapravo kako ćemo zajednički formirati fond da bi stimulirali još dolazak određenih struka koje ovdje trebaju. Slična priča i sa logopedom. Imali smo dobru situaciju, međutim osoba je otišla. Naravno, mi smo dogovorili tada sa sveučilištem da se pokrene studij logopedije u Rijeci i dogovorit ćemo stipendije nekome koji će se prihvatiti da dolazi u Gorski kotar. Iako je sastanak nazvan preventivnim, problem je više nego aktualan jer već sad nedostaje kadra. Oftalmolog, razni specijalisti, imamo dom zdravlja koji nam zrapi pjazane, nemamo doktora. Evo. Čak nam fali i razni instrumenti koji su bitni za doktore. Ne? I tu gledamo kako kroz fondove da možda i mi se uključimo pa da kupimo te instrumente koji su im potrebni za rad. Ne? Kako bi razvili, znači doveli tu ljude da tu rade i žive. Ne? Stalno se raspisuju natječaji, no nema zainteresiranih. Nude se razne pogodnosti kao vatrogasna rješenja nakon što je jedina logopedica prestala s radom 31. prosinca. Prvo ćemo u par mjeseci znači, riješiti preventivno, znači da imamo nekog logopeda i to smo sad dogovorili određene sastanke sa određenim logopedicama dvijema iz Rijeke. Daćemo sve o sebe, evo, da tim logopedicama ponudimo bolje plaće nego što imaju načelnici. Znam da je to javnosti najveći problem kako načelnici imaju plaće ili ne znam šta, ali činjenica da prosječna plaća načelnika vam je 1100 eura u Gorskom kotaru. Otvoreni su u Gorskom kotaru na razgovor sa svakim ko želi doći raditi u Gorski kotar. Možemo osigurati rješenje stambenog pitanja, a o uvjetima plaće i ostalih materijalnih uvjeta uvijek smo spremni razgovarati. Kao što se mnogim drugim službama dižu koeficijenti, tako da i mi imamo velike mogućnosti. S obzirom da nas je 6, mislim da ćemo pružiti odgovarajući i zadovoljavajući uvjete svakom kandidatu koji dođe u Gorski kotar. Problem s logopedima nije samo značajka Gorskog kotara. Po pitanju logopeda, to je nešto što je kronični problem Republike Hrvatske. Osim što ih treba malo više upisivati, a onda je problem kako nekoga od logopeda motivirati da dođe u Gorski kotar. Zajedno smo se složili da ćemo morati ulagati i u logopede i u liječnike. Potreba je poprilična i u vrtićima i u osnovnoj školi. Mislim da ćemo unutar par mjeseci, ne može se to sad preko noći, ali vjerujem da unutar 3 mjeseca bi to mogli riješiti. Unatoč zajedničkim snagama, ovakve intervencije ostavit će određene posljedice. Općine će i grad Delnice napraviti i sve da bi doveli doktore, logopede, stručnjake na području Gorskog kotara, ali to znači da ćemo morati uzimati od naših projekata. To znači da ćemo morati od naših izvornih novaca iz proračuna financirati te stvari. I neće nam ostati onda vezano za investiranje u razvoj infrastrukture. Ne slažu se u koordinaciji što država ulaže i gradi stanove u gradovima umjesto u ruralnim područjima. Teško je ovo da napraviti, jako teško, bez potpore države. I u ovom trenutku mi smo pozvali sa županiju, možda je moja greška kao predsjednika koordinacije da nisam zvao nekoga iz države, ali iz države se rijetko kratko odazove i riješi neki problem. Polagali su nade u Gorskom kotaru kod prijave za razvojne projekte Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, no za sad nisu prošli. Svi smo na nekakvim rezervnim listama i sad molimo Boga da se poveća alokacija kako bi neko od nas dobio
te projekte. Sve vam kažem. Ja ću vam reći da smo izgubili 2 boda od 47 na tome što smo ne možemo dokazati da naš Alpine Coaster koji bi radio na Daninskom centru razvija dodatno turizam na području općine Fužine i Gorskog kotara. Kao mi smo već prerazvijeni. Problem je indeksacija. Znači mi smo po njima indeks 6, skoro smo ušli indeks 7, ne? I samim time nama ne treba. Dovoljni smo sami sebi, što nije istina. Županija je zajedno s načelnicima dogovorila sanaciju domova zdravlja unutar godinu dana. Pa ambulante kako koja, ima i lijepo uređenih, ali stvarno nema razloga da se ne urede sve koje neke propuštaju, neke treba pofarbati, negdje stolariju promijeniti. Toliko novaca županija ima zajedno s načelnicima da to ne bi trebao biti nikakav problem. Određeni su i prioriteti s kojima se odmah kreće u obnovu. Koliko sam ja čuo i vidio u Delničkom domu zdravlja gdje se radi dom za starije, zajedno će se sanira krov jer tamo propušta. U Moravicama, koliko znam, je dosta derutna ordinacija i u Fužinama, ali to je sve dogovoreno i to će u narednih par mjeseci biti sve uređeno. Bilo je razgovora i o razvoju plinske mreže i distribucije plina, koja će biti posebna točka na sljedećem susretu koordinacije, a jedna od tema bila je i prometna situacija u Gorskom kotaru. Ceste su solidne, ali vozači su neodgovorni. Da, imali smo temu sigurnosti prometa, da, jako nam brzo voze automobili, znači na cestama koji su ograničeni 40 km na sat voze do 100 km na sat. Do toga jesmo imali sastanak danas sa načelnikom policije Gorskog kotara, to je Delnice Čabra, kako bi našli načina da napravimo i zaostavimo tako veliku brzinu i to ćemo sad naći isto elaboratom probati riješiti kroz par mjeseci. Na pitanje o odlasku banaka, digitalizacija je uzela danak. Načelnici su ponudili i bankama subvencije, no sustav za sigurnost preskup je da bi poslovnice ostale raditi. A obilježen je i Dan crvenih haljina, Međunarodni dan i globalna zdravstveno-edukativna akcija s ciljem podizanja svijesti o rizicima moždanog udara kod žena. Važnost Dana crvenih haljina istaknula je i pročelnica Upravnog odjela za zdravstvo Primorsko-goranske županije, gospođa Vesna Čavar, a ondje je bila i Mirela Hunček koja donosi sljedeći prilog. 1. petka u veljači nosi se crveno. Javnozdravstvena akcija kojim se želi podignuti svijest o cerebrovaskularnim bolestima, moždanom i srčanom udaru kod žena, po 6. put održana u Rijeci. Mislim da jedan dan treba nositi crveno kao podrška ženama, ali da žene treba cijelu godinu biti osvještene o svojim posebnim rizicima i svojim posebnim simptomima. Uz edukativna predavanja i savjete, KBC je organizirao mjerenje rizičnih faktora za moždani udar. Uz regulaciju šećera i masnoća u krvi te visokog krvnog tlaka i tjelesne težine, posebni rizici za moždani udar kod žena predstavljaju pušenje uz korištenje kontracepcije, komplikacije u trudnoći poput gestacijske šećerne bolesti te hormonalna terapija u menopauzi. Jako je bitno u stvari istaknuti da žene često ne prepoznaju svoje simptome, ne znaju posebne rizične faktore, niti kontroliraju. Kada primijete simptome moždanog udara, onda se ne jave na vrijeme i zato imaju lošije ishode i puno veću smrtnost nego muški. U Hrvatskoj se bilježi oko 12.000 moždanih udara godišnje, od toga 60% kod žena. Klinika za neurologiju Riječkog KBC-a godišnje zaprimi oko 600 pacijenata. Nažalost, jedna od tri žene umire od moždanog udara, tako da jedna od pet žena će dobiti moždani udar. To su velike brojke, a ako dođu na vrijeme, znači 80% moždanih udara se može prevenirati i srčanih. Moždani udar često se javlja kod žena starijih od 65, no sve učestali kod mladih žena između 20. i 45. godine života. Zato stalno radimo ovu akciju jer je to u Americi prije 30 godina polučilo uspjeh, smanjili su sve za 30% loše ishode i mi vidimo isto pozitivne pomake. Brojne javnozdravstvene akcije, pa tako i ovogodišnji Dan crvenih haljina, financijski podržavaju grad Rijeka i Primorsko-goranska županija. Naši stručnjaci, dakle zdravstveni kadar, izvanredno reagira na situacije kada se pojave žena kao pacijent u bolnici ako je doživjela moždani udar. No ono što mi kao županija prvenstveno podržavamo jest preventiva. Vrlo je bitno, ne samo za prevenciju moždanih udara, nego općenito i cerebrovaskularnih bolesti i niz drugih bolesti su zdrave životne navike. U gradskoj vijećnici riječki su neurolozi održali edukativna predavanja za građane, dok će se u Hrvatskom narodnom kazalištu Ivana Plemenitog Zajca održati glazbeno-scenska večer.
Pacijentice koje su preživjele moždani udar nosit će crvene haljine domaćih dizajnera te s javnošću podijeliti osobne priče. A održana je i redovna konferencija za novinare Primorsko-goranske županije. Zamjenica župana Marina Medarić i pročelnik Ljudevit Krpan izvijestili su o posjećenosti Platka tijekom prošloga vikenda, o pozivu za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća, ali i drugim aktualnostima. Više u prilogu Sandi Bujan-Cvečić. Proteklog vikenda Platak je posjetilo preko 3000 građana. Rečeno je na susretu s novinarima u županiji. Bilo je posjetitelja iz svih dijelova Hrvatske, pa čak je bilo i dosta Slovenaca, dosta Talijana. Prodano je ukupno 770 ski karata i 33 je bilo najmova sanjki. Danas su otvorene staze uz pokretne trake, dno Redeševa i Baby Lift. Predviđa se za ovaj tjedan loše vrijeme, odnosno kiša, tako da ćemo vidjeti kako će biti u budućnosti sljedeći tjedan. Da nije bilo Primorsko-goranske županije ulaganja u sustav za sniženje zamjenice, ne bi bilo ni ovih tri tjedna koliko smo imali snijega. Očekujemo da će se ponovo spustiti temperature nakon ovog tjedna južine i da ćemo zasnježiti sve padine na Platku i iskoristiti maksimalno izgrađene kapacitete, jer očito ovo što smo napravili je pun pogodak i stvarno naši građani, ljudi, korisnici uživaju na svim sadržajima na Platku. Zamjenica župana informirala je da je Županijskoj upravi za ceste danas suglasno za rekonstrukciju i proširenje ceste u turističkom naselju San Marino, što će se izvoditi u 2 godine. Radovi su vrijedni 760 tisuća eura, a financirat će se zajedno s općinom Lopar. Za 2024. Primorsko-goranska županija odnosno Županijska uprava za ceste izdvojila je 250 tisuća eura i općina Lopar 130 tisuća eura. Pokrenuto je i savjetovanje s javnošću o programu HGSS-a. Primorsko-goranska županija za djelatnost Hrvatske gorske službe izdvaja 28.600 eura, od toga 18.600 eura za njihovu redovnu djelatnost, za plaću jednog djelatnika, za održavanje vozila i 10.000 eura za vježbe koje se moraju svakodnevno provoditi. Pročelnik Ljudevit Krpan predstavio je provedbu akcijskog plana energetske učinkovitosti PGŽ kroz koji je obavljena energetska obnova doma Mali Kartec, adaptacija ugostiteljske škole i nabavljeno 10 novih vozila za dom zdravlja. Nismo uspjeli proći na svim natječajima koje smo dobili ili na koje smo se prijavili vezano za nacionalni plan za oporavak i otpornost. Čekamo još rezultate za dom za starije na Kantridi, Park 5 na lječilištu u Velom Loštinju, energetsku obnovu za domove zdravlja Krk, Delnice, Crikvenice, Ravna Gora ili Lopar. Izvješće je podnijela i razvojna agencija. Zaključen je projekt tehničke pomoći financiran od Ministarstva regionalnog razvoja vrijednosti negdje 2,5 miliona eura i vjerujemo da je stvarno s tim novcem odrađen dobar posao. Znate da u agenciji imamo 20 zaposlenih stručnjaka i upravo sredstva od ministarstva su bila namijenjena za osiguranje potpuno bespovratne usluge, informiranje, prijave i administriranje projekata koji se kandidiraju prema bespovratnim sredstvima. Inače je pročelnik Krpan informirao je građane da se u prvom kvartalu ove godine očekuje da će fond raspisati natječaj za energetsku obnovu obiteljskih kuća. Sufinanciranje će biti od 50 do 60%, a više informacija može se dobiti u Županijskoj energetskoj agenciji. A Primorsko-goranska županija tradicionalno je dodijelila i županijske nagrade za kvalitetu u sportu, odnosno za vrhunska pojedinačna i ekipna sportska postignuća. Bila je to prilika za okupljanje nagrađenih sportaša, predstavnika klubova i krovnih organizacija na jednome mjestu, a upravo na tome mjestu i u to vrijeme bila je i naša Lara Radaković koja nam donosi sljedeći prilog. Najuspješnijim sportašima Primorsko-goranske županije dodijeljene su nagrade za kvalitetu u sportu i vrhunska sportska postignuća u protekloj godini. Imamo sjajnih rezultata, sve vrste sportova, jako puno naših stanovnika se bavi naše mladosti. Evo, svjedoci smo da radimo škole i dvorane, da već od malih nogu se treniraju razni sportovi.
i sve više osvajača medalja je u nacionalnom prvenstvu i međunarodnom. Kako kaže župan, sport je nešto što ljude vuče napred. A kako bi svima bio omogućen, dodijeljena su i financijska sredstava. Radi se oko 60.000 eura, s time da je to bitno više nego lani jer smo pojedinačno povećali, znate i sami su svi troškovi otišli, a i puno je više nagrađenih, preko 90. Glavni cilj je motivacija mladih. Nama je jako drago čut podatak da 10% svih stanovnika bavi se sportom i pogotovo veseli kad su to mladi, kad su među ovim dobitnicima nagrade mladi ljudi. Županijske nagrade za vrhunska pojedinačna sportska postignuća dodijeljena su tako uspješnim pojedincima za osvojena prva, druga ili treća mjesta na međunarodnoj razini. Ono što je znakovito za našu županiju je da imamo uvjete za skoro sve sportove, jedini u Hrvatskoj, rekao bih. Doslovno, jer imamo stvarno i padine našeg Gorskog Kotara i Platak i naše otoke, znači sportove na vodi. Sportom na vodi tako se bavi i nagrađivani Vitomir Maričić iz ronilačkog kluba Ocean. Ja se bavim ronjenjem na dah. Koliko već dugo? Pa ovo je 6. ili 7. natjecateljska godina i evo, stvarno sam sretan, ovo je već 4. put da smo ovdje. Svake godine osvajamo više medalja na svjetskom prvenstvu, tako da, ne znam, evo, super. Drago mi je da smo prepoznati od strane županije i da i dalje smo zdravi i redamo dobre rezultate. A kako i ne, jer kako ističu, svako priznanje im je novi vjetar u leđa. Kažu nekad da je najteže u svom selu biti prepoznat, tako da onda ovo je jedna posebna nagrada. A posebnu nagradu za najuspješnijeg sportaša dobio je Nikola Zdrilić, koji se plivanjem bavi već 14 godina. I evo, ovo ljeto sam imao, bio sam 2x3 na svjetskom prvenstvu u Argentini za gluhe i nagluhe osobe i evo, jako sam zadovoljan. Započelo je tako što tata je rekao da ne bi nogomet, možda ćemo probati plivanje. I na kraju smo ostali i evo ga, ne mogu ništa reći, tata je imao dobar izbor. Svaki rezultat vrijedan je spomena. Dobila sam priznanje za podvodnu orijentaciju, znači osvojila sam prvo mjesto u juniorskoj kategoriji u podvodnoj orijentaciji u Češkoj. I koliko se već dugo baviš sportom? Podvodnom orijentacijom se bavim nekih 4-5 godina, a prije toga mislim još uvijek treniram plivanje perajama. Prošle godine nam je naša članica osvojila broncu na europskom prvenstvu, što je prvi put u povijesti našeg kluba i kada rekao da je to nekom pošlo za rukom. A da sport ne poznaje granice dokazuje najuspješnija kadetkinja koja se bavi dizanjem utega. Čudno je, nisam nikad prije ovako nešto osvojila i jako je dobar osjećaj, lijepo je. Buš trenirati svaki put. Da, jer je tata sa mnom. Pa. Da nije bilo tate, da li biš onda išla? Pa vjerojatno ne bi ni znala za taj sport. Ja ti se čini zanimljiv, da li biš ostalima preporučila? Bi, zato jer je drugačiji. Kao, ljudi govore da je to muški sport i ne znam ja, ali lijep je. Za dobar uspjeh najvažnije je vjera u sebe. Nebitno koliko puta izgubili ili dobili, uvijek nešto naučite iz toga i to kasnije prenesete u sport i iskustvo. Ja se bavim sportom doslovno cijeli život, ali evo tek na svjetskoj razini imam rezultate zadnjih 5-6 godina. Tako da vjerujem svako ko uživa u sportu prije ili kasnije doći će do nekih lijepih rezultata. Mislim da se treba uvijek pružiti prilika za probat nešto, a onda se možda rodi neka ljubav prema sportu općenito, a onda i neki rezultati, medalje itd. Ovo je samo jedna stepenica gore za sve sportaše, ali i motivacija pri stvaranju novih, zavidnih rezultata. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? She's so sweet with her. Get back. Kad vjeruješ u sebe, nitko nije snažniji od tebe. Vjeruj u sebe. Erste Banka.
Šta to stavljaš u nos? Šta to stavljaš u nos? Je li mrku stavljaš u nos? Je li kaktus stavljaš u nos? Znaš li mačku staviti u nos? I sve živo gurni tu nos. Da se nos pita, izabrao bi Meralis. Brzo i snažno očepljuje nos, a hijaluron i more dodatno ga njeguju. Prije upotrebe pažljivo pročitajte uput o lijeku, a o rizicima i nuspojavama upitajte svog liječnika ili ljekarnika. Izrađujemo cvjetne aranžmane i bukete za sve prigode. Njegujemo vlastiti stil i viziju aranžiranja cvijeća, pri čemu svaki cvjetni detalj postaje originalan i na sebi svojstven način neponovljiv. Frizerski salon Meo nudi usluge ženskog, muškog i dječjeg šišanja. Sve tehnike pramenova, toniranja kose, keratinske trajne te svečane frizure. Od 2010. godine za vas smo na istoj adresi. Andrije Medulića 2. U Rijeci je obilježen i dan sigurnijeg interneta. Tom je prigodom za učenike prirodoslovno-grafičke škole održana predstava Mreža i predstavljena kampanja MUP-a Web Heroje. I ondje je bila Lara Radaković. Pogledajmo prilog. Internet kao neizostavan dio 21. stoljeća sa sobom nosi brojne opasnosti i problematike. Upravo na njih, povodom dana sigurnijeg interneta, ukazao je Informativni centar za prevenciju kriminaliteta Policijske uprave Primorsko-goranske. S ciljem da educiramo što više građana kako ne bi postali žrtve kaznenog dijela računalne prijevare. Zašto mi to radimo? Zato što su u stvari pokazatelji statistički već pokazali da je u porastu broj računalnih prijevara i to na području naše policijske uprave za 79,8%, što znači 94 kaznenih djela računalnih prijevara je bilo 22. godine. Broj prijava sve je veći, što dokazuje podatak od lani kada je zabilježeno 169 računalnih prijevara. Počinitelji takvih kaznenih djela su često u inozemstvu i oni se koriste sofisticiranim trikovima kako bi došli do novca od naših građana. Znači, to su vam i direktorske prijevare, online računi, investicijske prijevare gdje nagovaraju građane da ulože u dionice za zlato, naftu, kriptovalute i slično. Građane se savjetuje da ne nasjedaju na takve pozive jer je do samih počinitelja teško doći. To rade naši kriminalistički stručnjaci za kibernetiku, ali nekad je problem jer su većinom počinitelji iz inozemstva. Tako da tu je suradnja sa drugim zemljama, onda i to dosta polako se odvija. Može li se ona zapravo biti sigura na internetu? Na internetu nikad ne možemo biti sigurni, uvijek moramo biti oprezni i sumnjati u sve. Osim financijskih prijevara, prisutno je internetsko nasilje. Učenicima prirodoslovne i grafičke škole prikazana je predstava Mreža, kazališta Edukaz i udruge Hepatos. Ivana, carica, to ću vamo. Sama je mladen zvan Čoro. A ovo su ljubavni savjeti, baj Čoro. Pitate se zašto Čoro ima samo jedno oko. Zato što je drugo bacio na Stefani. Poruka predstave je glavna to da zapravo kogod objavljuje nešto na internetu, na društvenim mrežama, da postane svjestan opasnosti toga. Zapravo činjenice da ono kad nešto jednom objavimo, da je izloženo svim mogućim komentarima, da je izloženo tome da se ta fotografija, komentar ili nešto što objavimo proširi. Ljudi nekad naprave nešto, a da ne razmišljaju o posljedicama. Ali uvijek za te stvari još možda možeš i popraviti, ali na internetu to je jako teško. Treba stvarno paziti i šta objavljuješ i šta pišeš. Treba biti jako oprezan i dobro razmisliti prije nego što bilo što objaviš ili napišeš.
Predstava je mlade potaknula na promišljanje, ali ih je i naučila nešto novo. Kako provjeravaš neke izvore informacija? Pa posavjetujem se sa prijateljima ponekad ili sa roditeljima ili sa ljudima koji duže koriste mreže i koji znaju više o njima. Misliš da je internet sigurno mjesto bez da ga nekako više proučiš? Pa zna i biti sigurno, ali mislim da se u većini slučajeva kriju stvari koju imaju neku tamniju namjeru. Tamnija namjera kreću od negativnih komentara. U jednom slučaju su bili upućeni moje prijateljici, pa sam porazgovarala s njom kako se osjeća i to. Mene to ne smeta, zato što ako ti nešto staviš na platformu, onda si prihvatio rizik da ti neko piše loše komentare. Treba li se vam nešto poduzeti s tim ako dođu loši komentari? Pa ako su malo loši, onda ništa, ali ako su neke prijetnje, onda bi se trebalo poduzeti. Znači smatraš ako neko i nešto kaže da neka treba ignorirati? Da. Stoga opreza nikad dosta, jer je virtualni svijet postao nezaobilazan dio svakodnevice. Then you don't need the money when you look like that, do you, honey? She's so sweet with her. Get a backstab! Kad vjeruješ u sebe, nitko nije snažniji od tebe. Vjeruj u sebe. Erste Banka. Bok, ja sam kućni budžet. Pa ti si super raspoložen. Nova ljubav? Da, prema S-Budžeu. Sad sam se zacrvenio. Sigurno misliš na preko 800 super povoljnih proizvoda S-Budže. Da, naravno. Obožavam ih. Kava, keksi, energetska pića, kokice, da, naravno, tome se ne raduje samo kućni budžet. S-Budže, S-Budže, uštedite na cijeni, ne na kvaliteti, oh yeah. Hydra Up, novo funkcionalno piće s okusom naranđe i prirodnom slatkoćom ječmenog slada. Zahvaljujući vitaminima i mineralima, Hydra Up pomaže smanjiti umor i iscrpljenost. Razbudi se s Hydrom Up i pobjedi umor na svim terenima. A kao što smo i najavili na početku, kao što i sami znate, pred nama je završni vikend i vrhunac Riječkog karnevala. E pa zato su s nama danas Marko Mikašinović iz Turističke zajednice grada Rijeke. Dobar dan. Dobar dan, dobro večer. Evo s nama je i Aleksandar Cicimov, predsjednik FECA, odnosno Europskog udruženja karnevalskih gradova. Dobar dan i vama. Dobar dan. Malo ću da vas ispravim. Ja sam international treasurer FECA. Predsjednik je gospodin Lars Alger iz Švedske, a inače sam počasni predsjednik FECA Makedonije. Odlično, drago mi je onda da ste me ispravili, a i drago mi je da ste s nama. Što je to zapravo Europsko udruženje karnevalskih gradova? Koga okupljate, o čemu brinete? Da, znači FEC ili Federation of European Carnival Cities, to je udruženje osnovano 1980. godine u Amsterdamu, povodom 700 godina, mislim, Amsterdama, u prisustvu, kad se slavio rođendan amsterdamske princeze. Naš founder, osnivač, gospodin Van der Kroon, koji nažalost nije više među nama, javio se sa tom idejom, uspio da je realizira. Evo mi od 80. do danas, to je već punih 44 godine, opstojemo kao organizacija, to je najveća karnevalska asocijacija u svijetu.
jer pored članica iz Evrope, znači kao pridružni članovi su i s one strane Atlantika, bar što kako da kažem, imamo članove iz Amerike, iz sa Kariba, Trinidad i Tobago, tu je Urugvaj, tako da bismo najveća globalna svjetska karnevalska asocijacija. A ovdje je i Rijeka. Apsolutno. Naravno. Rijeka se sprema za vrhunac ovogodišnjeg karnevala. Marko, je sve spremno? Jeste preživjeli nekako? Pa Rijeka je spremna, ne? Da se sprema. Spremna je Rijeka. Tako da. Rijeka je spremna, mislim, na vas u organizaciji. Da li ste... Sve spremno. Sve spremno. Fine tuning zadnji. Evo, sve što se tiče ovog karnevalskog vikenda počinje na Botelu Marina. I to su... Da, zapravo dosta toga. Počinje, hoće biti jedan jako gužvovit karnevalski vikend. Mislim i do sada, s obzirom na cijeli karneval prilično kratak ove godine, puno se toga stisnulo u nekom kratkom vremenskom periodu. Da, sada možemo najaviti za sljedeći, znači, ne, sutra, zapravo to je već sutra, na Botelu Marina, znači Noć krinolina na brodu Marina, to je sada već 12. po redu, tako da mislim da već i je jednim dobrim dijelom u tim kanalima karnevalskim i međunarodnim i lokalnim svakako. Trebalo bi svakako posjetiti, ako je ikako moguće. A onda imamo neon chiquet party, pa imamo lokalne zabave na Pašcu, pa imamo sutra, u subotu onda kuhamo humanitarne maneštre i jote, pa opet imamo zabave na Zametu na Pašcu, pa onda imamo Carnival Export sa Fortunalima, pa imamo jedan dobar party na Ribarnici Riječkoj. Tako da, zapravo je dolaske stranih delegacija, velike svjetske organizacije, ne evropske, to su svjetske organizacije, one su došle već danas, jednim dijelom i zbog ovog gostovanja, što je, ja mislim, jedna velika čast u svakom slučaju. Tako da, u dolazak ostalih gostujućih grupa je tijekom cijele subote i onda imamo veliku kulminaciju 11.2. U podne. U 10 zatvaramo ove ceste koje su nam ostale, pa u 12 počinjemo sa velikom povorkom. Vratit ćemo se i na zatvaranje ceste i na povorku i na sve ćemo se vratit. Vi zapravo obilazite sve gradove u Europi koji organiziraju karnevale ili pokušavate bar sve, naše odnosno većine. Pa to do vaše članove. Koliko vam je to zapravo naporno? Evo, jučer smo se čuli, putovali ste do Beograda, iz Beograda ovdje. Samo se džirate okolo. Pa vidite, ako ste proveli 35 godina u ovoj priči, nije vam teško otputovati do Beograda, prespavati, pa produžiti dalje, doći do Rijeke, jedne od omiljenih destinacija. Nije to zato što sam sad ovdje, ali evo, spomenuli ste da je to 12. noć krinolina, a ja sam bar na 10 bio ovdje. Tako da to nešto znači, to je ljubav na prvi pogled Rijeka. Mogu da se pohvalim da je zahvaljujući tome i pre svega Feku, Strumica, karneval koji je vodim, ja dolazim iz Strumice iz Makedonije, došli do razine, neki fluid se razvio, pa smo evo, jedni od retkih koji su potpisali sporazum u saradnji, odvezali smo se da ćemo posećivati jedne drugi, da ćemo razmenjivati grupe i evo, puno godina to sa uspehom radimo. Tako da, jedna posebna energija je među karnevalistima, to drži nas, evo, kao i profesionalce i volontere kao što sam ja, da svi zajedno radimo radost za sve ljude, posebno za decu i to. I živimo nekim posebnim životom, kao što vi kažete, kako kažete, petogodišnje doba. Petogodišnje, daj to. I posebno mi se dopada vaš logo, budi ono što želiš. Evo, ja sam došao ovdje da budem opet ono što želim. Uvod u samu karnevalsku povorku je humanitarni karnevalski gala party. Gdje se održava? Što se održava? Uf, to je sada, znači to je bila prije karnevalska, no, to je sada humanitarni gala, karnevalski party. To je točan naziv, ja budem baš precizni. To je, nešto su izmijenili u zadnjih par godina. Da, pa to je, mislim da je već
odavno prepoznato da su karnevalisti, osim što su veseli i nasmijani, imaju svoje godišnje doba i svog meštara i sve ostalo, da su i veliki humanitarci, tako da jedna, ja bih rekao, nije jedina, nego jedna u nizu tih gala zabava je svakako ta u Guvernerovoj palači u subotu 10.2. u večernjim satima. Cjelokupna sredstva prikupljena na tome, znači niko ne ulazi na pozivnice, svaka karta se plaća i cjelokupan prihod ide za udrugu Uzor. Što, evo, još jedan nekakav pokazatelj da je, recimo, nekakva ekskluzivni eventi u svakom slučaju imaju taj humanitarni karakter. On je u organizaciji Grada Rijeke i Rotary kluba Rijeka i uz visoki suport, normalno, turističke zajednice Grada Rijeke. Najavljen je dolazak puno ljudi, ne samo iz Hrvatske. Da, apsolutno. To, znači, na takvim oblicima evenata, to su posjetitelji svjetskih federacija, nećemo reći evropskih, nego svjetskih federacija, veleposlanstava i sličnih visokih poslanika. I onda dolazi nedjelja, 41. maškarana, riječka karnevalska povorka. Koliko je grupa, koliko je maškara, kad sve kreće? Dosta dinamično bilo ovo pripremno razdoblje, s obzirom da je bilo i dolazaka i odlazaka i otkazivanje tužnih priča i krasnih priča. Finalno imamo 93 grupe i 9300 sudionika, što je nekakva brojica od 500-tinjak plus ljudi, sudionika više nego prošle godine. Ti izazovi postoje, na terenu su i u organizaciji su, ali mislim da se uspješno to svlada. Evo, jedino sad kako platimo zadnje vrijeme prognozu, bilo bi izvrsno kad bi se ta kiša izmjestila nekako na ponedjeljak, pa da nam tu nedjelju pusti bar koliko toliko suhu, ako je ikako moguće. Ali dobro, maškarama ne smeta ni kiša. Tako da tu neće biti prognoza. Problema. Pa to, vi također sudjelujete. Pa da, dolazi, kao što sam već rekao, na bazi tog sporazuma. Mi dovodimo naših 50. Biće to jedan miks od tri grupa. Morali smo to uraditi jer je interes za dolazak u Rijeku bio tako veliki da se prijavilo 10 grupa koji su htjeli doći u Rijeku, pa smo mi morali svesti to na tri, ali uradili smo po vašoj sugestiji zajedničku koreografiju, onda će tri grupe nastupiti, koja jedna predstavit će strumički karneval ili strumičkog čudo, kako ga mi zovemo, jer smo od jedne lokalne manifestacije uspjeli kao mali grad stvoriti stvarno jedan prepoznatljivi karneval koji je poželjna destinacija za mnoge karnevaliste. Poželjna destinacija je i Rijeka što se karnevala tiče, ali i u svako drugo doba, da se razumijemo. Koliko je otprilike primjetno povećanje turista u vrijeme karnevala? Uvijek su te brojke, da, dobre, izuzetno dobre. Evo sad mislim da tijekom ovog vikenda, počevši možda čak i od danas, mislim da teško će se naći slobodna bilo koja vrsta smještaja u gradu Rijeci. Što je, mislim da je ne samo u gradu Rijeci, da to obuhvaća malo šire područje. Dobro, karnevalski događanje ima na više lokacija, ali što se tiče da riječkog karnevala, mislim da je to jedan fantastičan trigger za turiste i da mislim da je tu pogođen kao turistički proizvod. I sad ono najgore pitanje, trasa. Kuda će ići? Ma, ne moraš sad baš sve detaljno, ali... Ma dobro, pa trasa je najmanji problem na kraju. Sa svim, dobro, nemamo veliki, karnevalisti su već upoznati, sudionici su već upoznati sa svime, nema nekakvih velikih izmjena, bez obzira što to tako malo na terenu izgleda drugačije. Jedino ono što je bilo nužno je preseliti zadnji komad trase kada se prođe Korzo, više se ne ide dolje na Trg Republike Hrvatske, nego gore na Trg 128. brigade i uz hotel prema ulici Dolac kod bivšeg teatra Feniče, dolje na Zadarsku ulicu gdje je izlaz. Tako da jedan mali komadić, nešto sitno je duža trasa, sve to zajedno nezamjetno. Pa dobro, ako je duža trasa, duže će ljudi guštat. Recimo. Ja želim i vama da uživate u Rijeci na karnevalu, u svim događanjima koje zapravo prate naš karneval i hvala puno što ste bili s nama. Hvala vama na pozivu. Hvala na časti koje ste mi ukazali. Evo da budem specijalni gost ovdje. Sa zadovoljstvom sam to prihvatio i mislim da hvala vam.
Hvala vama. Naravno, Riječki će se karneval prenositi u programu Kanala RI. Zapravo je došao čas da zahvalim i vama. Hvala vam što ste bili uz nas. Do sutra, doviđenja i lijep pozdrav. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey? She's so sweet with her. Get a backstab! Kad vjeruješ u sebe, nitko nije snažniji od tebe. Vjeruj u sebe. Erste Banka. Bok, ja sam kućni budžet. Pa ti si super raspoložen. Nova ljubav? Da, prema S-Budžeu. Sad sam se zacrvenio. Sigurno misliš na preko 800 super povoljnih proizvoda S-Budže. Da, naravno. Obožavam ih. Kava, keksi, energetska pića, kokice, da, naravno, tome se ne raduje samo kućni budžet. S-Budže, S-Budže, uštedite na cijeni, ne na kvaliteti, oh yeah. Daješ snagu, daješ brzinu, daješ volju. U sportu daješ sve od sebe. Zato uzmi Hidru, jer sve što si dao, Hidra ti vraća. Nadoknadi izgubljenu tekućinu i elektrolite. Uz Hidru, novi izotonični napitak.